Negdje, skriveno u trnovitom grmu kupina, malo je kraljevstvo vilenjaka i vila. Njegovi stanovnici su vrlo, vrlo mali. Ja sam vilenjak Ben. A ja sam princeza Holly. Hajde, idemo se igrati. Čekaj nas. Malo kraljevstvo Bena i Holly. Današnja pustolovina započinje u velikom stablu vilenjaka. Benova rođendanska čestitka. Sretan rođendan, Bene! Izvali čestitka! Super, raketa. I rođendanski poklon. Wow, svemirski mobil. Izradili smo ga sami. Hvala mama, hvala tata. A kasnije će svi tvoji prijatelji doći na rođendansku zabavu. Cool. Tko bi to mogao biti? Bog, Bene. Bog, Holly. Malo si uranila na moju zabavu. Zabavu? Donijela si rođendansku čestitku? Rođendansku čestitku? Holly, zar si zaboravila na moj rođendan, jeli? Sretan rođendan, Bene. Hvala, Holly. Moram samo otići kući po nešto. Vidimo se kasnije. Jao meni. Zaboravila sam Benov rođendan. Mlijeko, šećer, brašno i jaje. Izvrsno. Vrijeme je za kolače. Hokus pokus. Dadiljo Nena! Zaboravila sam na Benov rođendan. O, ne brini se, malena. Benu će biti rođendan i sljedeće godine. Ne, vrlo je važno. Moram nešto napraviti za ovaj rođendan. Ben mi je najbolji prijatelj. Moram napraviti rođendansku čestitku i to brzo, ali ne znam odakle početi. Za početak ti treba malo čarolije. Mlijeko, brašno, jaja, šećer, boja, kistovi, papir i ljokice. Hvala, dadiljo. Znam izvrsnu čaroliju za izradu rođendanskih čestitki. Ide ovako. Hokus pokus, plinkiti plizo. Dadiljo Nena! Trebala bih vidjeti što kralj Čičak treba. Dadiljo Nena! Da, vaše veličanstvo. Ovaj stolac mi je pretvrd. Možeš li napraviti nešto kako bi mi bilo udobnije? Kralju Čičak, ljenčino jedna. Mogli ste i sami izvesti čaroliju. Ali čarobni štapić mi je ondje. Okej. Hanno, dunno, lunno. Neka kralju Čičku bude lijepo i udobno. Sad je bolje. I malo glazbe, molim te. Tralala, tralalinu, glazbu molim, milu violinu. Divno. Hvala ti. Možeš sada ići, dadiljo. A sad, gdje smo stali? Rekla si hokus pokus plinkiti plizo. Da. Hokus pokus, plinkiti pli... Dadiljo Nena! Ponovno. Što li sada želi? Dadiljo! Htio bih šalicu čaja! Da, stiže. Morat ću sama izvesti čaroliju ili ova čestitka nikad neće biti gotova. Sada, kako je ono dadilja rekla? Da, hokus pokus plinkiti plizo. Napravi mi rođendansku čestitku super brzo
Požurite se, nemam cijeli dan. U redu. Vi zločisti kistovi za bojenje. Jačom čarolijom ćete bojati puno brže. Zem, zop, zip, zad, više, veće, brže, sad! O, malo sam pogriješila! Izvolite vaš čaj, veličanstvo. Je li to sve? Da, hvala lijepa. Dadiljo, pomoć! Pomoć! Jao, meni? Dadiljo, zaustavi ovu čaroliju! Munje i gromovi, sjeverni vjetrovi, čaroliju otpušite daleko. Hvala, Dadiljo, zaustavila si je. Da, ali kako bih je zaustavila, morala sam zaustaviti svu čaroliju u dvorcu. Što se dogodilo s čarolijom? Došlo je do malih problema u kuhinji, pa sam morala zaustaviti svu vilinsku čaroliju u dvorcu na jedan dan. Veličanstvo. Žao mi je. O! A vrijeme u malom kraljevstvu bit će lijepo i sunčano. Čekaj, ako si ti zaustavila svu čaroliju u dvorcu, kako to da onda televizor radi? Televizor nije čaroban. Nije? Stvarno? Ako danas ne možemo koristiti čaroliju, kako ću napraviti čestitku za Bena? Pa, možeš napraviti čestitku ručno. Stvarno? Mogu? Ja ti mogu pomoći. O, Dadiljo Nena, mislim kako ćeš biti zauzeta čišćenjem kuhinje. To će biti brzo gotovo uz pomoć mog čarobnog štapića. Ali danas nema čarolije. Zaustavila si svu čaroliju na jedan dan. O, da. Ovo je zabavno. I ovo će biti zabavno. Prvo ću nacrtati Bena na čestitku. Lako je raditi bez čarolije. Da, baš je lako. A sad puno pusa za Bena. I malo šljokica. Evo, lijepo je. Da, nevjerojatno je što se sve može bez čarolije. Da, Dadiljo Nena, tako je. A sad se požuri na Benovu rođendansku zabavu. Benu će se svidjeti čestitka. Bog, Holly! Sretan rođendan, Bene! Uđi! Napravila sam ti čestitku. Hvala, Holly! Ben je danas dobio mnogo lijepih čestitki. Napravila sam mu čestitku pomoću čarolije. Wow! Ja sam mu napravio čestitku uz pomoć računala. A ja sam svoju kupila u dućanu. Jako je lijepa. Holly, daj mi svoju čestitku, molim. Nije baš tako dobra. Nisam koristila čaroliju, niti računalo. I nisam je kupila. Sama sam je napravila. Hoćeš reći, nisi upotrijebila čaroliju? Wow, prekrasna je! Sretan rođendan, Bene! Zapravo, Bene,
Bila sam zaboravila na tvoj rođendan. Da, znam. Ti uvijek zaboraviš moj rođendan. Stvarno? Da, ali nema veze. I dalje si mi najbolja prijateljica. Produkcija hrvatske lokalizacije Nickelodeon, VSI Studios. Prijevod, tehnička i tonska obrada VSI.net. Uloge: Lorena Nosić, Mirjana Sinožić.